Dobar dan i dobrodošli, poštovani gledatelji. Danas smo opet svašta pripremili. U prvom dijelu emisije pokušat ćemo natjerati sve vas koji ste pušači ili imate pušače u svojoj okolini da ugasite za početak, a onda odbacite sve to što je najštetnije što možete sebi učiniti i još vas k tome i financijski proždire. A u drugom dijelu emisije, kao i svakog četvrtka emisija, isti smo danas s vama. Sjajna družina iz udruge Osvit. Vidimo se uskoro. Poštovani gledatelji, vrijeme je za EU prognozu. U naše krajeve stigla je povoljna fronta od 10 milijardi eura. Nad 6430 tvrtki nestati će oblaci sumnje, a sunce će zasjati i za 50.000 poljoprivrednika. Pozitivna promjena klime čeka tvrtke inovatore uz potpore za 800 patenata, a isto vrijedi i za 23.000 studenata i učenika. Više na strukturni fondovi HR. Sad je pravo vrijeme. Upravo kako sam i rekla u najavi, potrudit ćemo se da svi zajedno porazmislimo još jednom o najštetnijoj mogućoj navici pušenju, jer u studiju imamo docenticu, pulmologinju, internisticu, našu dragu docenticu Gordanu Pavlišu iz KBC-a Zagreb, točnije iz Jordanovca, koja sve o toj štetnosti zna. A povod zašto baš danas vam želim srdačnu dobrodošlicu jest upravo gala večera koja se večeras događa kao središnji dio jedne sjajne akcije Otkri na vrijeme. Danas je donatorska večera u hotelu Westin, jel tako? U 19 sati počinje. A zapravo cilj cijele akcije koju su organizirali i Grad Zagreb i Zaklada Hrvatska kuća disanja je kupnja CT uređaja koji će omogućiti što ranije otkrivanje karcinoma pluća. Jesam sve točno rekla? Jeste. Dobro jeste. Evo, ja ću vam se na početku zahvaliti na pozivu. Da pače, uvijek ste dobrodošli s ovakvim plemenitim akcijama naročito. Hvala vam lijepo. Dakle, kao što ste rekli, Grad Zagreb i naša zaklada Hrvatska kuća disanja pokrenula je jednu veliku akciju prikupljanja sredstava za kupnju jednog novog, sasvim novog i nove generacije CT uređaja. Koji, kakvog nemamo u Hrvatskoj kakvog za sada. Nema u Hrvatskoj, a zapravo vrlo malo takvih uređaja ima za sada još i u svijetu. Radi se o uređaju koji je prvenstveno namijenjen za rano otkrivanje karcinoma pluća, dakle jedne zapravo pogubne bolesti. A ono što je osnovna odlika tog aparata je da on vrlo malo zrači. Znači, to je velika razlika u odnosu na obični CT. Napredak tehnologije i znanosti zapravo je doveo do toga da mi samo trebamo prikupiti novac. Samo da. Ali nadam se, poznajući hrvatski narod u ovakvim situacijama, nadam se da će to ići lako i glatko. I mi smo se pobrinuli dati vam broj žiro računa na koji možete uplatiti, evo, pa i vrijednosti jedne kave, recimo, primjerice. Pomoći će na kraju, jer kad se svi zajedno složimo, doći će ti novci. Imamo i broj telefona koji također možete nazvati. Poziv stoji zajedno s PDV-om 6 kuna i 25 lipa. Tako je, broj telefona i broj žiro računa su evo već sad u dnu vaših malih ekrana. Prepišite, zapišite i riješit ćete mnoge. I nazovite, naravno. Taj novac potrošimo zapravo i puno na nekakve, recimo, manje bitne stvari u životu i ne razmišljajući pritom o tome, pa ajmo malo porazmisliti pa nazvati 060 900 906. Hvala, docentice, na pomoći. Da. Vrlo je jednostavno, treba samo nazvati. Koliko nam treba novaca? Uređaj dođe 15 milijuna kuna. Dakle, to su naravno svi uređaji koji se koriste u medicini. Danas svi ti suvremeni uređaji su nažalost velike cijene. Ali ono što bi nam taj uređaj mogao donijeti, korist je neusporedivo veća. Mi smo malo računali, naime, trećina našeg odraslog pučanstva puši. I kada bi samo svaki pušač donirao
iznos u vrijednosti od jedne kutije cigareta mi bi imali dovoljno novaca za kupnju ovog uređaja. Nadolazećim poskupljenjem još i prije ćemo skupiti novac. Znači onda bi bilo pola kutije cigareta. Da, evo 6 kuna je zapravo nekakvih 5 cigareta prosječno. Dakle, ako se to može odvojiti za jedan takav uređaj koji je vrlo značajan u ranom otkrivanju, jer nažalost karcinom pluća možemo uspješno liječiti samo ako je na vrijeme otkriven. Što znači na vrijeme? Na vrijeme znači onda dok je on još u fazi da se može operirati, a to je negdje promjer tumorskog tkiva oko 3 cm. Mi zapravo planiramo kada bi, nadam se da će se to ostvariti, nabavili taj uređaj, radili bi screening svim našim pušačima, dakle bio bi To bi bila javna akcija, kao što su mamografije u ranom otkrivanju karcinoma dojke. Znači, pozvani bi bili svi naši pušači stariji od 50 godina i oni bi se... I to je zapravo način kako bi se u što ranijoj fazi... U vrlo ranoj fazi otkrio karcinom pluća, koji nažalost vrlo dugo ostaje bez tegoba. Naši pacijenti ne znaju da nose zapravo tumor, odnosno karcinom u sebi, malignu bolest. I ne znaju da se trebaju javiti liječniku. Do sad mi smo tako u ranoj fazi otkrili karcinome uglavnom slučajno. Ako je čovjek išao na snimku pluća zbog sasvim nečeg drugog. Jer tako mali tumori ne rade nikakve tegobe i zapravo ljudi ne znaju da bi se trebali javiti. Obratiti liječniku, da bi se trebali početi liječiti i upravo tako obaviti pretrage. To je zapravo najveća nevolja u priči kod karcinoma pluća, što on dugo čuči, radi štetu, ali nema vanjskih simptoma. Da. Zapravo sve te bolesti pluća koje su povezane sa pušenjem, a dvije najveće su kronični bronhitis i karcinom pluća, jako dugo ostaju bez simptoma. I kad se i simptomi pojave, naši ih pušači pripisuju pušenju. I kažu, normalno je da kašljem, normalno je da se sve više umaram, sve je to normalno, sve je to... Ponestaje daha, dakle to su sve zapravo i jesu simptomi, to su simptomi dugogodišnjeg bolesti. Pušenja, pa se onda tako to... prispodobi, evo, pušač sam, pa se to eto tako događa pušačima. Međutim, ne bi bilo loše se pregledati jednom na godinu barem. Svakako. Dakle, naši pušači, dakle, ta druga velika bolest, kronični bronhitis, koji je inače isto tako devastirajuća bolest kada napreduje, ona se javlja uglavnom u pušača iznad 40. godine, a karcinom negdje iznad 50. godine, sa najvećim pikom iznad 70. Dakle, godine trovanja zapravo na koncu rezultiraju teškom i vrlo često neoperabilnom, odnosno smrtonosnom bolešću. Tako je. Usko je vezano broj popušenih cigareta, odnosno broj godina pušačkog staža sa bolestima. Da, sve je to usko povezano. KOPB, odnosno zapravo na dan borbe protiv KOPB-a je organizirana i presica na kojoj je najavljena ova akcija. O kakvoj bolesti riječ? Što je KOPB? To je kronična opstruktivna plućna bolest. Ona je isto tako u preko 90% naših bolesnika direktno vezana uz pušenje. Može biti i uz neke nepovoljne uvjete na radnom mjestu ili česte infekcije u djetinjstvu, ali kažem, velika većina naših bolesnika su pušači koji su zapravo aktivno uništavali svoja pluća kroz desetljeća. Inače, radi se o bolesti koja je karakterizirana zapravo propadanjem, odnosno razaranjem plućnog tkiva, dakle gubitkom onih malih alveola gdje se događa izmjena kisika i ugljičnog dioksida, tako je, i stezanjem, odnosno opstrukcijom, mi kažemo opstrukcijom malih bronhalnih dišnih puteva, malih bronha. Tako da su naši bolesnici, osnovni simptom je gušenje, zaduha, koja se prvo javlja u fizičkom naporu, onda kako bolest napreduje, naravno i u mirovanju. Prvi simptom je kašalj, on je obično produktivan, dakle uz iskašljavanje, obično u jutarnjim satima. To naši pušači zanemaruju, kažu to se moje pluća čiste, jer ja sam pušač. To je normalno, a to je zapravo jedna od većih zabluda. Ja sam to nazvala onako lijepo, zdravo.
to je glupost. Mislim, moramo biti malo stroži, jer ako uspijemo barem nekog od naših gledatelja natjerati da danas ugasi bilo bi cigaretu, ja ću smatrati da smo postigli bilo znatan uspjeh. Da, to bi bilo doista znatan uspjeh. Tako ali je. To je jako teško. Naravno da je jako teško. Vi ste i sami sudjelovali u brojnim akcijama kako pomoći prestati pušiti i sličnim stvarima. Ima li toga i danas? Ima i akcija. Škola narodnog zdravlja Andrija Štampar ima jednu trajnu akciju škole prestanka pušenja. Dakle, svi naši pušači koji imaju problema mogu se javiti tamo. A isto tako kod nas, na klinici za plućne bolesti Jordanovac, mi imamo razvijeni laboratorij za rehabilitaciju, odnosno oporavak naših plućnih bolesnika, koji uključuje i školu nepušenja. On uključuje u sve zdravstvene radnike i psihologa koji daje i psihološku pomoć našim pušačima. Dakle, ne morate se razboliti, imati tegobe, nego samo željeti prestati pušiti i dovoljno je to da se javite. Na stranicama sve piše, internetu se sve može pronaći. Brojevi telefona su dostupni, dakle može se nazvati i informirati u svakom trenutku. Da. Koliko ste vi zadovoljni odazivom pušača koji bi željeli to prestati biti? Puno vam pušača želi prestati pušiti i to deklarativno izjavljuje, ali zapravo čvrsta odluka nedostaje. To je ono što je ključ. To je najvažniji dio, zapravo je najteže i odlučiti. Da, tako je. Pušenje vam je jako zapravo velika ovisnost. Ona se po razini ovisnosti izjednačava sa ovisnošću sa opojnim drogama. Dakle, ta težina odvajanja od cigarete je jednako, naravno da zapravo su opojne droge sasvim nešto drugo, ali je zapravo razina ovisnosti je jednaka. Nekad mi se učini da se lakše odvojiti od nikotina nego od cigarete kao cigarete. Nikotin koji se proglašava spojem koji zapravo na neki način stvara ovisnost. Tako je. Ali sam taj način života uz cigaretu je zapravo onaj teži dio. Tako ispada, kakva su vaše iskustva? Nikotin je definitivno odgovoran za tu ovisnost, kemijsku ovisnost koju mi razvijamo pri pušenju. Ali puno toga se veže uz cigaretu i društvo i dakle, ti socijalni kontakti. Dakle, ništa od ovih pušačkih pitanja nije vam strano. Pa nije jednostavno. Sve ste to već čuli. Da. Jer zapravo kad vi dođete u društvo i svi oko vas puše, vrlo je teško biti ustrajan i reći ja sad neću. Puno mojih pacijenata kaže ja bi prestao, ali znate, moj supružnik ili supružnica i dalje puši, pa je to onda jasno, da, vrlo je teško. To bi zapravo trebalo tako ići timski. Na neki način, pogotovo kada obiteljski slično, čini se da bi lakše zapravo postigli pogotovo uspjeh. Pogotovo kada se odluči jedan od članova obitelji da prestane pušiti, mislim, to je jako velika odluka i bilo bi lijepo da ga onda i ostali podrže svakako. Da, s obzirom koliko ima različitih mogućnosti i vrsta pomoći kod prestanka pušenja, neobično je veliki i visok ovaj naš broj poboljevanja. Mi smo drugi u Europi. Da. 3000 novo oboljelih na godinu. I mi smo vrlo, vrlo visoko po postotku stanovništva koje puši. 30, trećina našeg odraslog stanovništva nažalost puši. I sve mlađi. Sve mlađi. I ono što je poražavajuće, naše žene su prve u Europi. Dakle, na neslavnom prvom mjestu po postotku pušačica. Znači, mi smo ispred Turske, ispred Austrije, ispred Grenlanda. A kaže Grenlanda. Se puši ko Turčin. Da, da, zanimljivo. Da. Da, uspjeli smo se probiti na neslavno prvo mjesto. Nije nam to kompliment. Ne, bolje bi bilo nikako da nije. I baš je to da smo u nečem drugom na prvom mjestu, primjerice. Da. Ili da smo prvi dobili ovakav uređaj. Da smo prvi uspjeli. Evo, skoro ćemo uspjeti. Da. U tome ova akcija, da ne zaboravimo napomenuti, traje do konca godine. Dakle, do konca godine možete uplatiti svoje donacije na broj žiro računa, možete zvati i broj telefona
i tako donirati 6 kuna 25 lipa s PDV-om. Da, evo, pomoći, za blagdane zapravo je. Pomoći i sebi, jel tako? I svaki pušač ili, ili nekom u bližoj okolici. Ali svi mi imamo pušače kojima zapravo će dobro doći ovaj uređaj i rano otkrivanje plućnih bolesti koje su direktna posljedica pušenja. Upravo tako. Sad se moram vratiti na ono što, kako naš narod uvijek kaže, tamo neki rođak ili neki djed ili netko iz obitelji pušio je ko Turčin, a doživio je 90-i. Ili nije nikad zapalio cigaretu, a umro je od karcinoma pluća. To su vjerojatno stvari koje i vi čujete i slušate, da, naročito kad se družite s pušačima. Tako je. Mislim i pogotovo sa mojim pacijentima koji se onda osjećaju da zapravo zašto se to meni dogodilo kad toliko ljudi oko mene puši, a nisu se razbolili. Što se tiče karcinoma pluća, on preko 85% naših pacijenata sa karcinomom pluća su pušači. Dakle, oko 10 do 15% su osobe koje nisu pušile. To je ta genetska predispozicija za i genetska naša različitost. Dakle, ponešto ima u genetici, ali velikim dijelom, zapravo i u velikom dijelu ovog postotka, smo sami odgovorni. I to je ono što je vrlo važno da sigurno to tako strogo i jasno kažemo. Jel da? Da, definitivno da. Definitivno da. I to su te dvije velike bolesti koje čine preko 70% naše dnevne patologije su direktna posljedica pušenja. Tako da. Sad na svima koji zapravo podliježu ovoj lošoj navici i ovom štetniku vlastitog zdravlja, dajte zamisliti. Mene ste zamislili, ja se nadam da ste i naši gledatelji sa ovim. Premda ne mora biti, netko je otporniji, neki organizam bolje podnosi i treba mu možda više godina, ali u svakom slučaju nije karcinom pluća jedino što nam može cigareta prouzročiti, nego ima puno zapravo bolesti i tegoba koje sami sebi unosimo svakom cigaretom. Je, točno. Da, ima taj, dakle, isprika je ne oboljevaju svi pušači od bolesti pluća, ali ipak je pokazano da pušači imaju 10 do 15 godina skraćeni životni vijek. Pušenje, dakle, ne utječe samo na bolesti, ne potiče samo bolesti pluća, nego i druge bolesti. A među najvažnijima su bolesti kardiovaskularne, dakle srca i krvnih žila. Ono znatno ubrzava aterosklerozu, dakle starenje krvnih žila. Znatno povećava rizik od angine pectoris, od infarkta srca, od moždanog inzulta. Ali pušenje povećava i rizik od drugih karcinoma. Naime, taj katran koji se taloži godinama i skuplja. Da, i prolazi kroz naš organizam. On povećava, dakle, on je jedan samo od brojnih kancerogenih tvari koje se nalaze u duhanskom dimu, ali možda najpoznatiji. Jest, i piše na kutiji. Tako je. On, dakle, povećava rizik od karcinoma svih onih naših dijelova tijela kroz koje cigaretni dim prolazi. Dakle, i sinusa, i ždrijela, jednjaka, dakle, usne šupljine, svega gdje se dotiče. Da. Ali on se izlučuje i bubregom, tako da povećava i rizik od karcinoma bubrega i mokrašnog mjehura. Brojne su bolesti koje su povezane sa pušenjem. Docentice Pavliša, bili ste tako uvjerljivi da ne znam sad ako netko od naših gledatelja nije ugasio cigaretu i ima je još uvijek u ruci, vjerujem da će taj trenutak doći uskoro, kad će barem onu koju sad trenutno puši ugasiti zbog toga. Pa nadam koliki je se postotak uspjeha u vašim školama ili ostalim akcijama u pomoći pri prestanku pušenja? To sve zapravo ovisi o tome koliko je osoba čvrsto odlučila, a mi onda možemo samo poduprijeti njenu odluku. Vrlo često vam, ono što sam rekla, to je jako teška ovisnost. Jel? Tako da često ljudi trebaju i nekoliko pokušaja ponovno da bi
definitivno ostavili pušili. 3-4 dakle, epizode. Znate, svi se hvale, da. Nisam pušio 6 mjeseci, nisam pušio... Onda je došao prvi stres i opet se počelo. Ili veliki neki stres. Ili veliki stres, ili nekakva velika životna promjena. I opet se čovjek zapravo vrati toj ovisnosti. Da, uglavnom vam osobe koje ili kada se teško razbole kao direktnu posljedicu pušenja, ili ako se neko njihov bliski razboli... Ako bliska osoba, nažalost, to ne treba čekati. Ne treba, da. Onda imaju taj čvrstu odluku. Onda se odluka onda... naglo i ustrajno donese i zapravo se uspije u borbi protiv pušenja. Tako da nadam se da će ovo biti dovoljno alarmantno da se ne čeka nikakav poseban trenutak, nego da se cigarete pogase i da se jednom zauvijek s tim završi. To je štetna navika i s tim novcem na kraju krajeva možemo brzo skupiti 15 milijuna kuna i kupiti CT uređaj za rano otkrivanje raka pluća. Ne samo to. Dakle, sa tim novcem to je, znači, to je, kad vi to pomnožite, nekakvih 25 kuna dnevno, jel? Za svakog pušača, pa kad to pomnožite sa brojem dana u godini, onda to ispadne jedna lijepa suma sa kojom si možete nešto stvarno lijepog priuštiti. To za svakog ponaosob, da. Čovjek krene od te malo sebične strane, jel? Da pa gleda koja je tu moja korist, osim zdravlja, koje nekako djeluje apstraktno dok ga imate. Da, tako? Točno tako. Dok ga imamo, o njemu jako malo i premalo razmišljamo. U trenutku kad počne ponestajati i narušavati se, onda dakle, proporcionalno tome se na neki način i mi uzbuđujemo i počinjemo razmišljati o svome zdravlju i zdravlju svojih bližnjih. Jasno. Koliko nama, doktorice, treba kad prestanemo pušiti da se regeneriramo, oporavimo, ima li zapravo popravka naših dišnih organa za početak? Ima. To je dobra vijest. Da. Neke popravci ovisi, naravno, se dogode, već i za jedan dan. Dakle, ono što se dogodi, ugljični monoksid iz cigaretnog dima se veže direktno za naš hemoglobin. Dakle, za naše eritrocite, za željezo, i on izgurava kisik iz hemoglobina, tako naša svaka stanica dobiva dok pušimo manje kisika. Znači, već unutar 24 sata to će se popraviti i mi ćemo, dakle, naš će organizam biti vitalniji. Vrlo brzo se popravlja ten, vraća se osjet okusa. I mirisa. Za godinu dana treba to izdržati, ali za godinu dana se rizik od inzulta i infarkta srca i moždanog inzulta izjednačava sa nepušačima. Za 6 mjeseci se oporavlja plućna funkcija, no nažalost ovaj rizik od karcinoma pluća dugo ostaje. I on ostaje, nažalost, taj povećani rizik i 10 godina. Dobro, ali znači vrijedi zbog ovih prvih stvari koje ćemo uočiti prestankom pušenja. On se smanjuje, ali je još uvijek povećan. Ja? Još uvijek je znatno viši nego kod ljudi koji nisu nikad pušili. Jasno, ali će biti naravno veći ono ko će 10 godina još vjerojatno nastaviti. Vjerojatno će nam i naš imunitet, onaj elementarni, apsolutno, biti snažniji i... Apsolutno, da. Manje da. Ćemo poboljevati od naši ovih pušači imaju viroza znatno i sličnih. Točno, da. Naši pušači imaju znatno smanjeni imunitet, oni imaju puno češće upale pluća, puno više dana bolovanja. Znači, sa svih strana su. Sa svih strana treba prestati zdravlja. Pušiti, treba prestati pušiti. I tako dalje i tako dalje. Zato su Grad Zagreb i Zaklada Hrvatska kuća disanja pokrenuli akciju Otkrij na vrijeme, čiji se središnji dio događa večeras od 19 sati u hotelu Westin. Tamo će biti i naravno nekih dragih gostiju. Da, pa da, našu će večeru uveličati i naši glazbenici. Mi zahvaljujemo Džiboniju koji nam se odazvao, ali moram vam reći da imamo još i 2 gosta iznenađenja. Za jednog ću vam otkriti da je bliski Džibonijev prijatelj i suradnik i da imaju zajedno neke projekte. Dobro, sad ste nam puno toga već otkrili. Dobro. Onda nam se odazvao italijanski operni pjevač Rinaldo Giuliani. Zatim zahvaljujemo i kvartetu Frajle.
Djevojke, da, popularne četiri djevojke iz Novog Sada. Iz Novog Sada, da, koje su nedavno napunile Vatroslav Lisinski, dakle, doista, da. Se zahvaljujemo sjajno na njihovom... Sjajno jedno društvo, sjajno, da. Sjajno, da. I iz opće privatne gimnazije će nam učenici jednu prigodnu predstavu isto tako izvesti. Odigrati, da. Da. Evo, ja vam želim, vama osobno i svima, svim sudionicima večerašnje gala večere da uživate punim plućima. To sad, evo, prvi put ima jedno dublje značenje kad to kažemo. Uživajte punim plućima. Hvala. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i umjesto da se spremate za gala večeru došli nama apelirati na našu savjest i zapravo nas privoliti na neki način i nagovarati da napravimo za sebe nešto dobro, da prestanemo pušiti. Hvala vam najljepša. Hvala i vama, dragi gledatelji. Nadam se da će barem neki među vama donijeti dobru odluku za sebe i svoju najbližu okolinu. Ja vas ostavljam u dobrim rukama naše drage družine Osvitovaca. Dakle, udruga Osvit danas je s vama u emisiji Isti smo. Vidimo se sutra. Doviđenja. Izašlo na dobro, neke stvari treba proć. Sve su riči na svom mistu, kaj svičice na torti kad smo zajedno. Možda ne treba se kladit i biti sigurna. Se neću s prvom kišom izmaknut, kaj dite kad se sakrije pod stol. Možda ne treba se kladit bez da pogledaš u pod. Pa da znam šta čini. Srce moje, ja nisam dovoljno.
Poštovani gledatelji, stižu novosti s EU terena. Uz transfer vrijedan 10 milijardi eura, čak 10.451 kućanstvo postaće energetski učinkovitije. Juniorima će donijeti obnovu škola za 61.000 učenika, a 63.776 nezaposlenih izaći će iz zaleđa tržišta rada. Velike pobjede očekuju i osobe s invaliditetom uz 5.575 potpora. Više na strukturni fondovi HR. Zajedno do sjajnih rezultata. Kontrolirano korištenje eteričnih ulja i esencija za očuvanje zdravlja guta, tijela i uma, ali i vaše zdrave i sjajne kože prepustite u najbolje ruke. Kozmetički salon Iva, najbolji izbor za vašu istinsku njegu i ljepotu. Najsuvremeniji uređaji i provjereni proizvodi te višegodišnje stručno iskustvo točno znaju što treba vašoj koži. Maske temeljene na aktivnim tvarima koži daju čvrstoću, glatkoću i vlažnost. Smanjuju bore i oštećenja. Kozmetički salon Iva, Savska cesta 99. Ravna, valovita ili kovrčava, obojena ili prirodna, ali baš uvijek njegovana i prekrasna kosa, znak je odličnog izbora frizera. Frizerski atelje Monet u Vlaškoj 62 vaš je najbolji izbor. Eksperimentirajte i mijenjajte se s punim povjerenjem. Daša glamura koju si možete priuštiti. Frizerski atelje Monet. Kome biste povjerili svoje oči? Najiskusnijima, najnaprednijima, najvećima. Klinika Svjetlost, vodeća očna klinika u regiji. Svaki put kad pružite vašu American Express karticu sa srcem, pomažete onima kojima je pomoć najpotrebnija. Za svaku vašu kupnju PBZ grupa će donirati 1 kunu za projekt Činim dobro svaki dan. Uz American Express karticu sa srcem, vi doista činite dobro svaki dan. Svaki četvrtak emisiju Isti smo donosi vam Privredna banka Zagreb. Dobar dan, dragi gledatelji. Želim vam dobrodošlicu u drugi ciklus emisije Isti smo, u kojem predstavljamo udrugu Osvit. Moje ime je Ana Krajačec, tajnik sam udruge Osvit. I čast mi je što se s nama danas u studiju ovdje gospodin Josip Bržajić. On je ravnatelj ustanove URHO, a također je i predsjednik udruge Osvit. Dobro nam došli. S nama je danas ovdje gospođa Ljubica Ukačić, pomoćnica ravnatelja ustanove URHO te saborska zastupnica. Dobro nam došli oboje. Prvi ciklus emisije posvetili smo Osvitu, njegovom radu i djelovanju. Danas ćemo iskoristiti priliku na jedan vrlo prigodan dan za našu najveću i najznačajniju i najstariju članicu, ustanovu URHO, koja zapravo 2016. godine obilježava svoju 70. obljetnicu. Tim povodom danas, 24. studenog, na tribini grada Zagreba, URHO je predstavio svoju spomen knjigu 70 godina zaštitnog zapošljavanja. Ovaj zapravo spomen knjiga u sebi sadrži cijelu povijest zaštitnog zapošljavanja i profesionalne rehabilitacije na području Republike Hrvatske, koja seže u 1946. godinu. Danas ću kao domaćin sebi dopustiti priliku da vam predstavim kratku povijest URHO, a jednu noviju povijest, budućnost, viziju, misiju i daljnje ciljeve URHO predstavit će vam naši gosti. Naime, kako je počelo samo zaštitno zapošljavanje u Hrvatskoj 1946. godine, znači jecavanjem rata i zapravo potrebom da zapravo invalide ratne, udruženje ratnih vojnih invalida zaposli,
Ono je tim povodom osnovao poduzeće koje je isključivo zapošljavao osobe s invaliditetom. Ono je bilo prvo poduzeće na području Republike Hrvatske koje je to činilo i djelovao je pod nazivom Ivančica. Tim, zapravo povedeni tim duhom, zanosom, tadašnja zajednica gluhih i nagluhih osoba također je željela zbrinuti osobe oštećena sluha, te pokrenula inicijativu da ostvari i otvori radna mjesta za osobe koje imaju oštećeni sluh. I tim, nakon 2 godine, 1948. osnovan je DES. Nastavlja se dalje razvoj zaštitnih radionica u Hrvatskoj. 1960. osnovane su Ziri i Osvit. Svi ovi subjekti samostalno djeluju od 1978. godine, kada bivaju udruženi u tadašnji akronim dosadašnjih naziva zaštitnih radionica, to je poduzeće DIOS. Iz samog DIOS-a 1996. godine nastaje URIHO, koja je ulaskom Hrvatske u Europsku uniju korigirao svoj tadašnji naziv, te postaje ustanova za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Ja ću sad propustiti riječ ravnatelju, današnjem, sadašnjem ravnatelju ustanove, da zapravo predstavi ovu nešto raniju povijest, budućnost, sadašnjost, kako vidite, kako se vidite i kako vidite u budućnosti URIHO. Hvala vam, Ana. Vidite, današnji URIHO, možemo reći, je jedna moderna institucija sa vrlo dobrim i atraktivnim projektima i programima koje razvija u duhu europske tradicije, jer kao što ste sami rekli, ulaskom u Europsku uniju, a mi smo se već i prije toga pripremali, otvorili smo jednu novu stranicu djelovanja na području zaštitnog zapošljavanja osoba s invaliditetom, na čemu se Hrvatska može uvijek ponositi i dičiti i uvijek biti u krugu najrazvijenijih europskih zemalja. Naime, te tekovine koje ste vi spominjali, a koje zapravo ne sežu samo iz 1946. godine, one se imaju svoje još neke oblike koji su još iz Austro-Ugarske, iz 19. stoljeća, gdje je Austro-Ugarsko ministarstvo rata prvo počelo i donijelo određene propise i zakone o zapošljavanju svojih ratnih vojnih invalida. I naravno, iz takve jedne ideje, jedne organizirane skrbi o tim osobama, kroz sve ove nepogode koje su snašle nas, naše predake na ovim prostorima, u Hrvatskoj je to zapošljavanje osoba s invaliditetom doživjelo izuzetno impresivne rezultate kroz čitavu ovu povijest. Nije bez razloga u Zagrebu i nastao današnji edukacijsko-rehabilitacijski fakultet kojeg su pohađali ne samo naši studenti iz Hrvatske, nego i svi bivši nekadašnjih Republika Jugoslavije. Ali vidjet ćete da je tu bilo ljudi koji su dolazili studirati iz Češke, Slovačke, Mađarske, Austrije i tako dalje, jer nisu imali adekvatnih specijalističkih studija kod sebe. Dakle, u svojoj niši djelovanja naša ustanova je vrlo uspješno, rekao bih, kroz ovih 70 godina sa više ili manje poteškoća, a te poteškoće su uvijek bile kada su se, da velimo, vršile integracije, spajanja, one su bili rezultati nekih reformi, reorganizacija i slično, razvijale i radile i pokrivale jedan segmenat, jednu nišu djelovanja, a to je neposredna profesionalna rehabilitacija za određeni posao za kojeg je trebalo nekog osposobiti, kako za one koji su bili od rođenja osobe s invaliditetom, primjerenim obrazovnim i drugim oblicima, a trebalo je ljudima dati adekvatnu praksu, praktičnu nastavu. Pokušati iz te profesionalne rehabilitacije
dalje na neki način zaposliti na otvorena tržišta rada. A za one za koje to nije bilo moguće, organizirali su se različiti drugi oblici. I jedan od oblika je, dakle, zaštitno zapošljavanje. To zaštitno zapošljavanje se vrši putem profesionalne rehabilitacije koja zapravo kod tih osoba neprekidno traje. Ona nije nikada završena. Ona je od operacije do operacije, od proizvodnje do proizvodnje, od proizvoda kojeg stalno imamo, a znamo da se proizvodi kao takvi zapravo mijenjaju. I to je nešto što je vrlo nužno u zaštitnom zapošljavanju zapravo na neki način sagledati. Tu su naravno i druge aktivnosti koje smo mi razvijali i razvijali cijelo vrijeme i zapravo predočili hrvatskoj javnosti i dobili neke pohvale međunarodnih institucija značajnih u ovom dijelu. To su i drugi oblici kao što su virtualne radionice, radni centri, za nas vrlo značajne kreativne radionice, različite i igraonice, sportski sadržaj itd. itd. I to nastojimo činiti ne samo za zaposlenike, nego to želimo i činimo i za druge osobe koje i ne rade u našoj ustanovi, nego su kod nas nalaze po nekim drugim segmentima. Danas, na 70. godišnjicu ove naše povijesti, moramo reći da URIHO skrbi na neki način preko svojih i osnivača, a to je Grad Zagreb, za malo više od 500 zaposlenih osoba, gdje se postotak osoba s invaliditetom kreće oko 60%, 2-3% gore ili 1 eventualno do 2 dole. To ovisi o trenutačnim trenucima kad ljudi odlaze u mirovinu i tako dalje. I još otprilike 300 osoba koji su obuhvaćeni različitim projektima i programima cijelo vrijeme u našoj ustanovi. I to je nešto što nas čini najvećom takvom institucijom ovdje u Hrvatskoj, jednom od većih na jednom širim područjima. A oni svi, moram reći, skeptici koji znaju govoriti, koji su protivnici zaštitnog zapošljavanja kao getoizacija i ostalo, da zaštitno zapošljavanje, kakvo mi imamo, svi cijene koji čuju u Europi kad uđe u srž našeg zapošljavanja, jer kod nas svaki radnik, neovisno o tome je li on osoba s invaliditetom ili nije, a o tome će moći više reći kolegica Ljubica, ima ugovor o radu kao svaki drugi građanin, ima sva prava koja izlazi iz zakona i drugih propisa koji se odnose na radni odnos i tako dalje, dok u nekakvim oblicima zaštitnog zapošljavanja, kojeg često puta gledaju kao getoizaciju, se radi o nekakvim nagradicama i sličnog što ćemo naći u nekim prerogativima na zapadu. I nije to ništa nešto što nemaju i druge razvijene zemlje, posebno zemlje ovog dijela, uvjetno rečeno, srednjoevropskog, germanskog područja, Njemci, Austrijanci, Slovenci, na primjer Česi i tako dalje, Mađari, gdje je to razvijeno i danas ćete naći da ni jedna ozbiljna kompanija nema, gotovo da nema svoju zaštitnu radionicu, jer postoji obveze takozvanog kvotnog sustava kojeg je i Hrvatska donijela i zakonski osnažila. U praksi možda još ga nismo do kraja proveli kako bi željeli, ali to je nešto što garantira da će se određeni poslovi koje pojedine skupine osoba s invaliditetom mogu raditi, a tu prvenstveno mislim za niže obrazovane i tako dalje, kako će naći i rezervirati se za njih, a na taj način i one druge skupine zapravo osoba s invaliditetom se uspješno zapošljavati na hrvatskom tržištu. Prvi rezultati su već vidljivi i vjerujem se još nekim izmjenama propisa i zakona koje očekujemo kroz jednu skoru budućnost da će to biti još poboljšano. I temeljem toga naša ustanova je ostvarila integraciju određene poslovne
kontakte sa vrlo značajnim evropskim asocijacijama gdje, moram priznati, smo dobili određene pohvale. I vi to sami znadite jer ste sudjelovali u hrpu tih aktivnosti. Gospodine Držajić, dotakli ste se ovih zakonskih noviteta, mjera i tako dalje. Gospođo Ukapčić, bavili biste nas kratko proveli kroz nekakav razvoj povijest zakonodavnih akata koji su vezani uz profesionalnu rehabilitaciju osobe s invaliditetom i zapravo kroz njihovu promjenu koje su to bili pozitivni učinci na same osobe s invaliditetom. Dugo smo se bavili zakonima koji će na adekvatan način riješiti problematiku zapošljavanja osoba s invaliditetom. Ja bih rekla da je tek ovaj zadnji zakon na neki način opširniji, konkretniji u nekim pravima osoba s invaliditetom kad se govori o zapošljavanju. Međutim, bilo je i prije zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom iz 2002. s izmjenama iz 2003. godine je zapravo prvi dokumenat koji je konkretnije počeo govoriti o zapošljavanju osoba s invaliditetom. Ja bih rekla da ovaj zadnji zakon je donio neke dobre novine. On je, mogu reći, u punoj primjeni od 2015. godine. To kvotno zapošljavanje o kojem je gospodin Držajić govorio još nije, ja bih rekla, procvjetalo onako kako bismo mi to željeli. Međutim, učinjeni su veliki koraci. Kada govorimo o zaštitnom zapošljavanju, Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom jest točno definirao što su to zaštitne radionice, što su to integrativne radionice i koji su to uvjeti koje moraju ispunjavati da bi dobili status zaštitne radionice. Naravno, URIHO i danas je. Tako, URIHO je najveća zaštitna radionica. Na samom početku primjene zakona, rekla bih, dobili smo uvjerenje da ispunjavamo sve uvjete i imamo status zaštitne radionice. Dakle, ne samo onih 51% zaposlenih osoba s invaliditetom, mi ih imamo i puno, puno više. U ovih godinu i pol dana primjene Zakona o profesionalnoj rehabilitaciji uvidjeli smo i neke, neću reći greške, ali neke stvari koje nisu se najbolje pokazale u samoj primjeni i provedbi zakona. Stoga ćemo vrlo vjerojatno u najskorije vrijeme svjedočiti izmjenama Zakona o profesionalnoj rehabilitaciji. Ja se nadam da će on na kvalitetniji način, da će izmjene na kvalitetniji način riješiti određene segmente s kojima u ovom trenutku nismo zadovoljni i da ćemo mi iz sustava zaštitnog zapošljavanja, dakle koji se time bavimo dugi niz godina, moći reći što i kako doista treba biti. A onda ću evo ja imati prigodu da kao zastupnica još reći ću, objasnim i mojim kolegama zastupnicima, bliže dočaram to zaštitno zapošljavanje obzirom da mnogi ne razumiju što je to i da to još danas postoji. Zapravo se zaštitno zapošljavanje kod mnogih razumijeva na način kao da su to neke udruge, kao da se tamo neki ljudi igraju, a ne da zapravo rade i, kao što je rekao naš ravnatelj, zarađuju svoju plaću i, moram vam reći, mnoge osobe s invaliditetom od te svoje plaće prehranjuju svoju obitelj. Ja osobno sam bila
najsretnija kada je Uriho dobio kolektivni ugovor, što znači to je prvi kolektivni ugovor za koji su se osobe s invaliditetom izborile. Dakle, da imaju sva prava kao što imaju i drugi radnici u nekim drugim firmama, odnosno da su kolektivnim ugovorom ugovorena čak i neka povoljnija prava od onih koje garantira zakon o radu. Hvala. Zapravo sad smo ukratko prošli, iako imamo, mislili smo da ćemo imati premalo, ali zapravo mislili smo da ćemo imati previše, ali imamo premalo vremena da ovu dugu tradiciju sažmemo. Dotakli smo se ukratko povijesti. Recite nam kako vidite budućnost Uriha, ciljevi, vizije? Ja vidim dalje našu ustanovu kao jednu modernu instituciju za koju sam siguran da će u dogledno vrijeme uz potpore našeg osnivača grada Zagreba, a to je nedavno i gradonačelnik gospodin Milan Bandić vrlo jasno i precizno rekao, da će se izgraditi definitivno naš centar. O njemu je puno bilo riječi i govora kroz ovu povijest, ali znate, nije baš jednostavno napraviti jednu tako veliku investiciju i skupu uz puno administrativnih barijera i problema. Mi smo sada vrlo blizu, odnosno da veli mogli bi praktično odmah dobiti lokacijsku dozvolu, ali nam to u ovom trenutku još nije interes. Vrlo blizu smo i završetku kompletne dokumentacije, što znači da ćemo onda moći ići na potvrdu, odnosno dobivanje građevinske dozvole. I pripremili smo, svi znamo na neki način, i to se javno i govori, da je Urihov projekat jedan od najpripremljenijih projekata u Hrvatskoj za dobivanje i participiranje u okviru evropskih fondova, kojih očekujemo da će se uskoro i za ovaj dio konkretno raspisati. I po nekakvim segmentima to bi moglo zapravo biti čak vrlo izdašno sufinancirano. U međuvremenu smo riješili, apsolutno imamo vlastitu zemlju koja je u potpunosti pripremljena kroz one urbanističke i sve druge dokumente koje su ovdje nužni i tako dalje. Brusimo još neke segmente kao što su, ne znam, projekti ekologije i tako dalje i tako dalje. Kada krene ta građevinska situacija, dobit ćemo jedan moderni centar u kojem će biti otprilike za 800 ljudi mogućnost, jel da, očekujemo i povećanje zaposlivosti. Moći ćemo ostvariti, jer ćemo imati bolje uvjete koje sada nemamo, i neke nove projekte i programe, pogotovo ono što smo vidjeli iz ovih kontakata u inozemstvu. Imat ćemo određeni prostore za edukativno-obrazovne smještajne kapacitete za one koji dolaze na edukacije itd. I imat ćemo jednu sportsku dvoranu koja će apsolutno isto, u kojoj će se zaposliti osobe s invaliditetom na nekim novim poslovima i koja će apsolutno biti na raspolaganju osoba s invaliditetom ne samo u Zagrebu, nego i u Zagrebačkoj županiji prvenstveno, ali onda i u cijeloj Hrvatskoj, i pružiti usluge onima koji imaju takve potrebe i dolaze iz inozemstva ovdje na različite aktivnosti u sam grad Zagreb. To je onaj krajnji cilj koji je naša želja i to ćemo sasvim sigurno ostvariti. Sada je doista premalo vremena da govorimo o onim projektima koji će biti unutra, jer to bi iziskivalo puno više potrebe za time i bit će vrijeme i trenutaka kada ćemo to učiniti. Puno hvala. Tu je još niz projekata, inicijativa, želja, stremljenja od strane Uriha da postigne više i bolje, u to sam sigurna. Samo djelić toga, djelić svoje obljetnice, djelić svoje povijesti, Uriho će sa svima vama, svojim suradnicima, kolegama, dosadašnjim prijateljima i onim budućim proslaviti u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog 28. studenoga u ponedjeljak. Naravno, svi ste pozvani.
Sama manifestacija započeti će znači, izložbom kreativnih radionica u 15 sati. Potom će se održati okrugli stol u 16 sati pod nazivom 70 godina zaštitnog zapošljavanja u Republici Hrvatskoj, gdje će nas popratiti naravno predstavnici grada Zagreba, gospođa Marinka Bakova-Anđelić, pomoćnica pročelnice Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom, gospođa Damira Benc, ravnateljica Centra za profesionalnu rehabilitaciju Zagreb i Jasenka Sučec, koja je znači izaslanica Zavoda za vještačenje i profesionalnu rehabilitaciju, te ovdje prisutni Ljubica Lukačić te gospodin Držajić. Naravno, tada će uslijediti zabavni dio programa, proslava, dodjela povelja 2016. godine koje dodjeljuje posljednjih 16 godina ustanova URIHO, te će se pod organizacijom Gradskog kazališta Komedija održati zabavni dio ovog programa i slavlja. Naravno, svi ste pozvani. Ja vam se najljepše zahvaljujem i po ovaj drugi put na vašoj pažnji i uz vaše bivanje uz emisiju Isti smo. Puno vam hvala. Emisiju Isti smo gledali ste uz pokroviteljstvo Privredne banke Zagreb. Poštovani gledatelji, stižu novosti s EU terena. Uz transfer vrijedan 10 milijardi eura, čak 10.451 kućanstvo postaće energetski učinkovitije. Juniorima će donijeti obnovu škola za 61.000 učenika, a 63.776 nezaposlenih izaći će iz zaleđa tržišta rada. Velike pobjede očekuju i osobe s invaliditetom uz 5.575 potpora. Više na strukturni fondovi HR. Zajedno do sjajnih rezultata.